Dobrodošli u moj današnji video. U današnjem videu ću vam pokazati kako se sadi crni i crveni luk. Evo vidite. Ovaj ću saditi i ovaj. 4,98 dođe oko 70 ovije glavičica luka. Ovdje smo zemlju prekopali. Sad ćemo da pravimo redove kud ćemo luk. I opet ćemo dodati crnu zemlju kad budemo. A možete i sam ovako rukavicama lijepo da napravite. Vidite. Jednu smo napravili. I sad dodajemo crnu zemlju. A vidite, napravila sam 3 rede i u tu ću luk da sadim. Jer ću sad ovo ću prvu turu da ima i onda ću ostaviti za sljedeću da kasnije malo posijem. Evo vidite, ovaj crveni i ovaj crni. Tako se zove bar kako ja znam. Ovo je crni, a ovaj crveni. Ovaj je bolji za kad se u kuhanja, a ovaj je bolji u salatama. Sad počinjemo sa sijanjem. Vidite kako izgleda, lijep je. Nije ni krupan previše, a nije ni sitan. Evo vidite ovako. I nemojte da bude jedan do drugoga, ovako odmaknite. Vidite. Otprilike uzmite drvo i mjerite, ali ovako od oka kad gledate otprilike kako treba i da vidite. Vidite. I tako sve idete. I onda ćemo ovdje. I sad ovako lijepo sitnite zemlju preko. Jer neko će možda reći rano još za luk, ali nije, jer luk je otporan na hladnoću. I sve tako lijepo sitnite zemlju i preko da što prije ponite. Tu smo i crni posijali, vidite. I njega isto koji ovaj crveni što smo. Luk smo posijali, ja sam opet kad sam završila preko ove crne zemlje pobacala, vidite. Ako vam se video svidio, bacite like, subscribe, vidimo se u sljedećem videu, čao.